ova zgrada i ovaj projekt je jedinstven u Hrvatskoj. Ne postoji ništa slično u Hrvatskoj kad je riječ o zdravim mladima. I na to smo jako ponosni jer grad Zagreb treba biti predvodnik u ovakvim projektima i drago mi je da su ovakvi projekti koji su krenuli, evo, kao što ste čuli prije nekoliko godina, prepoznati sada i na razini cijele Hrvatske. Naime, Ministarstvo zdravstva je po uzoru na ovaj projekt odlučilo da se slični projekti pokrenu u Splitu, Osijeku i Rijeci, u najvećim drugim hrvatskim gradovima, a mi ne samo da dalje nastavimo s ovim projektom, nego ga cijelo vrijeme unaprjeđujemo, povećavamo i želimo i dalje postavljati leticu, ajmo to tako reći, za cijeli zdravstveni sustav u Hrvatskoj i za druge gradove. Tako da, doista, evo, s jedne strane smo htjeli stalno unapređivati i proširivati usluge koje Centar za zdravlje mladih pruža. On je jedinstveno mjesto jer nigdje u Hrvatskoj nemate situaciju da mladi mogu bez uputnice, besplatno doći i potražiti pomoć, dobiti vrlo različite zdravstvene usluge i one koje su vezane za reproduktivno zdravlje i one koje su vezane za mentalno zdravlje, evo sada, od sada i u grupnim i u individualnim vezano za poremećaje u prehrani, nego to isto tako mogu napraviti u jednom mjestu koje ne postoje nigdje, gdje zapravo svi psiholozi klinički ne nose nikakve medicinske kute, gdje se njih ne titulira, nego ih se oslovljava osobnim imenima. I ovo je doista jedno sigurno mjesto da mladi, kad god imaju neke probleme, i ja ih pozivam ovim putem, dođu u Centar za zdravlje mladih. Više od 1/3 djece od 8-9 godina ima prekomjernu tjelesnu masu ili debljinu. To je alarmantno. Bez obzira što u Zagrebu su ti postoci bolji, znači čuli smo da je to negdje oko 27%, tu postoje razlike i regionalne razlike kad govorimo o ovom prosjeku. Znači ovaj prosjek u nekim gradovima još gori, još veći postotak. Isto tako vidimo i da je različita debljina u dječaka u odnosu na djevojčice. Vidimo isto tako, nažalost, što je posljedice problematično, da utječe na to i na neki način različite ekonomske i socijalne prilike obitelji, da li će doći do prekomjerne tjelesne mase.